predsjedniče Širokoga brijega, gospodine Vinko Topiću, predsjedniče gradskog vijeća, cijeni gradski vijećnici, poštovani dužnosnici i svi djelatnici općini, dragi gosti, dragi prijatelji. Čast mi je veliko zadovoljstvo što u prigodi današnje svečanosti, dana Širokoga brijega, pred tolikim mnoštvom uglednika i časnim pukom mogu s ponosom i ljubavlju kratko progovoriti u ime Hercegovačke i Franjevačke provincije i našeg samostana Širokom brijegu. Osjećam vas kako su godine 1846. na Širokom brijegu, nakon 400-ljetnog stradavanja i mraka, pod turskim zulmom konačno podignuti Franjevački samostan i crkva po izboru i odluci naše tadašnje dične braće, a velika gospa izabrana je za nebesku zaštitnicu našeg samostana i naše provincije. Od tada pa do dana današnjega prepoznajemo snažnu životnu i vjerničku poveznicu, veliku zajamnost u ljubavi, istini i dobru, okrunjenu zajedništvo između Boga i Gospe, Franjevaca i hrvatskog naroda. Zbog toga nas ne treba čuditi što su se tu na Širokom brijegu dogodili višestruki podvizi, veliki čini, neizbrisiva postignuća na tvarnom i duhovnom planu. Razdoblje od 1463. do 1878. godine, kako spomenuh, karakterizira stradanje i raseljavanje domaćeg hrvatskog katoličkog stanovništva kao islamizacija koja je uhvatila korijen iz više razloga, među kojima su najvažniji vjerski progon i nasilje, kao i prisilno odvođenje kršćanske djece i njihova odgoja u islamskom duhu, kao i svako drugo zlosilje što je nezaustavljivo donosilo patnju, očaj i bezizlaz. Iako se to tursko doba koje je trajalo preko 400-ljeća ne može podičiti svjetlošću, prosvjeti kulturi, ono se ipak na zalasku u svojoj onemoćalosti nije moglo doprijeti općemu europskom napretku kada se javlja i hrvatski narodni preporod koji budi nacionalnu i kulturnu svijest, kada su polovicom 19. stoljeća udareni temelji školstvu i to zahvaljujući neumornim, nesalomljivim graditeljima mira i dobra, Franjevcima, kao i drugim pismenim pojedincima koji su im se pridružili u ovom preuzvišenom poslu. Ljubav prema narodu nošena zanosom vjere u izbavljenje na franjevačkom materinskom, martirijskom ili mučeničkom putu, punom rana i iznimna tragizma što su obježavali hrvatsko biće, unatoč svemu, obećavali su izlazak u bolje dane puku koji se oslanjao, opominjao i snažio franjevačkom žrtvom, svi kao na patnju, ali ustrajno i hrabro zapuće na čuvanje vjere i imena u potrazi za pravdom i boljim svijetom. Isplati se čuti sljedeći navod. Hercegovački narod treba uzdignuti kulturno, prosvjetno i gospodarski do onog stupnja na kojem su se nalazili svi narodi zapadne Europe, jer i zemlja i narod imaju za to sve uvjete. To treba ostvariti nesebičnim radom, a zato su pozvani upravo mi Franjevci, sinovi toga naroda s kojim smo sudbinski povezani još od davnih vremena i s kojim smo dijelili dobro i zlo. U taj program trebamo uključiti sve učenike, a i sve narodne kapacitete. Hoćete li igdje na svijetu naći kršnijega, krepčijega, zdravijega i bistrijega naroda kao što je naš narod hercegovački, kome ništa drugo ne fali nego prosvjeta, naobrazba i dobar uzgoj? To su riječi velikog Fradidaka Bunića. Pod vodstvom Fradidaka, a prije njega spominjemo se i biskupa Kraljevića, Bucovića, Bakule, Milićevića i drugih fratara što su ostvarili vidna postignuća Hercegovini, Široki brijeg postao je snažno središte i žarište toga doba. To zorno potvrđuju nove odgojne obrazovne ustanove, pučka škola, sjemenište, konik za đake,
i gimnazija. Dakako, tim postignućima valja dodati i fratarsku hidrocentralu. Pripreme za izgradnju hidrocentrale počeli su od godine 1923. a prva žarulja na području Širokog Brijega zasjela je 1936. godine zahvaljujući Hranjevcima. To će reći, osim redovničke škole na Čarigaju, prvu pušku osnovnu školu na području današnje općine Široki Brijeg osnovali su Hranjevci nedaleko od samostana. Samostanska škola, odnosno gimnazija, u prostorijama istočnoga krila samostana brzo je postala pretjesna. Tu skromnu zgradu zamjenjuje 1902. godine novoizgrađena gimnazija kao produženje južnog krila samostana. Međutim, zgrade se nisu proširivale, a broj polaznika naglo se povećavao, posebno nakon što je gimnazija 1918. godine dobila bivše carevine odluku kojom postaje gimnazija s pravom javnosti. Ove godine je za 100. obljetnica jubilej vrijedan pozornosti. Kako je trebalo proširiti postojeći školski prostor, s milionim pohvatom izgrađena je nova, velika i poznata gimnazija od 24. do 31. Istodobno izgrađen je konik 29. do 32. u kojemu je sada likovna akademija. Zapamtimo dobro. Od godine 1910. do 1917. opismljeno je oko 20.000 osoba, a između 1922. do 1943. naučilo je čitati i pisati još 10.000. Dakako, nije moguće govoriti o samom gradu, a ne spomenuti 7. veljače 1945. godine, kad su partizani, nakon zauzeća, bez suda i suđenja, mučki poubijali mnogo nevinih ljudi, a grad i sela opljačkali. Nekoliko godina poslije, sve su vrijedno, mislim na nekretnine svih vrsta, još i nacionalizirali, to jest oduzeli i uništili toliko toga što je pripadalo našem siromašnom narodu i nama Franjevcima. Spomenut ću samo neke od tih, gimnazija, konik, muzej, knjižnica, hidrocentrala itd. Nadamo se i vjerujemo da će u skoroj budućnosti neke od spomenutih zgrada biti uredno vraćene stvarnim vlasnicima. Na tome se već duže vremena otvoreno razgovara, uljudno dogovara i odlučuje na temelju postojećih pravnih mogućnosti. Hvala velika svim sudionicima takvih pregovora i časnih nastojanja, dio sam i sam ovog društva. U zavičajnom zanosu, ali s dometom univerzalne poruke, poumljeno i temeljeno zapisano je sljedeće za Široki Brijeg. Ovdje je polazište naše revnosti, ovdje je privlačna snaga našega bratstva, ovdje je pohvala i ukor našeg čovjekoljublja, ovdje je naš žrtvenik i naše svetište, ovdje je naš Nazaret i Betlehem, naša Kana i čitava Galileja, ovdje je naš Jeruzalem i Kalvarija. Na kraju, čestitam od srca svim žiteljima grada Širokog Brijega, dan općine, na čelu s gradonačelnikom i njegovim suradnicima, želeći svima dobro zdravlje, svako osobno dobro, kao i zajednički napredak, mir i dobro. Čestitam našem Fradani Karačiću, kao i svim ovogodišnjim dobitnicima, na vrijednom priznanju gradske uprave Široki Brijeg, koja je prepoznala njegovo neumorno zalaganje za duhovne potrebe kršćanske zajednice u Širokome Brijegu. I ujedno zahvaljujem svima koji su takvu odluku donijeli. I važna najava, s tim ću završiti. Odbor za obilježavanje 100. obljetnice Franjevačke klasične gimnazije s pravom javnosti na Širokom Brijegu na svojim sastancima donio je sljedeće zaključke. Posjećam, odbor u ime provincije čine pročelnik fra Ivan Ševo, te članovi gvardijan fra Tomislav Puljić, vicepostulator fra Miljenko Stojić. U ime grada i županije, gradonačelnik gospodin Miro Kraljević, predsjednik vlade Zapadno-Hercegovačke županije gospodin Zdenko Ćosić i današnji ravnatelj gimnazije gospodin Miro Bošnjak.
Prvi dan utorak, 2. listopada, simpozij će biti održan u našoj samostanskoj crkvi s početkom 9 sati i završetkom u 13 sati kada đaci prve smjene odlaze kući. Drugi dan, srijeda, 3. listopada, sveta misa zahvalnica bit će održana u 10 sati u našoj samostanskoj crkvi. Nakon nje slijedi priredba koju priređuju i vode đaci naše gimnazije. Neka riječi prvoga hrvatskog bana, pučanina, velikoga preporoditelja i znamenitoga pjesnika Ivana Žuranića na kraju ovoga obraćanja budu poruka svima nama koji nastavljamo svoje ljudsko i kršćansko poslanje. Nije velik ko se velik roti, niti je visok ko na visu stoji, već je visok ko u nizu stoji, a visinom nadmaša visine. I velik je tko se male rodi, a kad padne, golem grob mu treba. Hvala na pozornosti. Živ.